Dragi gledatelji, lijep pozdrav! Za vas smo i ovog tjedna pripremili niz zdravstvenih tema i priča. Dobrodošli u emisiju Ključ zdravlja. Ostanite s nama i u ovoj tjednoj emisiji pogledajte. Projekt udruge osoba s invaliditetom Kutina. Benefiti prestanka pušenja. Što jesti ljeti. Klinička bolnica Sveti Duh u vlasništvu je grada Zagreba, te je najstarija bolnica u Republici Hrvatskoj. S radom je započela još 1804. godine, od kada ima neprekidnu tradiciju. Povodom obilježavanja dana klinike, dodijeljene su nagrade najboljim djelatnicima bolnice, te nagrada za najbolji znanstveni rad u 2021. godini. Klinička bolnica Sveti Duh sa radom je započela prije točno 218 godina. Na samom početku nije bila na istoj lokaciji kao danas. Nalazila se na početku Ilice. S vremenom se lokacija mijenjala, kao i samo ime bolnice. Tijekom godina mijenjali smo ime, bili smo bolnica Milosrdne braće, pa zakladna bolnica, pa državna bolnica, pa opća bolnica Josip Kajfeš, opća bolnica Sveti Duh, a od 2009. godine, dakle zadnjih 13 godina, stekli smo uvjete 3.12. da nosimo naziv Klinička bolnica Sveti Duh s velikim ponosom. Bolnica se danas proteže na površini od 34.000 četvornih metara, a prema riječima ravnateljice razvila se u jedno impozantno zdanje. Bolnica se sastoji od 14 klinika i zavoda, imamo 584 kreveta, od kojih su 484 u stacionaru, 100 u dnevnoj bolnici, imamo 3 referentna centra koji pripadaju internoj klinici, dakle Ministarstvo zdravstva za kliničku alergologiju, Ministarstvo zdravstva za funkcijske poremećaje gastrointestinalnog sustava i jedan koji pripada klinici za očne bolesti, a to je Centar Ministarstva zdravstva za dječju oftalmologiju i strabizam. Ujedno, klinika za očne bolesti, koja je ujedno, moram reći, i perjanica, jedna od perjanica naše bolnice, je i suradni centar Svjetske zdravstvene organizacije i centar izvrsnosti za provedbu genskog liječenja nasljednih distrofija mrežnice u istočnoj i jugoistočnoj Europi. Najveći kapital KBA Sveti Duh su 1582 djelatnika, a onim najistaknutijima u prošloj godini dodijeljene su nagrade za njihov doprinos kao i ona za najbolji znanstveni rad u 2021. Dodjeli je prisustvovala i zamjenica zagrebačkog gradonačelnika Danijela Dolenec, koja je istaknula kako gradska uprava ima velike planove o budućnosti vezane uz bolnicu. Ovo je doista perjanica institucija u smislu daljnjeg planiranja razvoja općenito unapređenja zdravstvenih usluga u gradu Zagrebu. Mislim da je to izuzetno važno reći. Mi kao osnivač, dakle i sa novim upravnim vijećem i sa novom ravnateljicom gospođom Šimudić, koja je dakle renomirana znanstvenica i prva žena izabrana na funkciju ravnateljice ove bolnice, po nama čini jedan novi zamah, dakle, za budućnost ove bolnice, i kako je i navodila u programu i sada u svom inicijalnom obraćanju, u središtu svega onoga što treba biti budućnost bolnice je naravno zadovoljstvo pacijenata i unapređenje zdravstvenih usluga. Dolenec je objavila i kako je prošle godine otvorena dnevna bolnica. Pokrenuti su i radovi na Zavodu za mikrobiologiju i hospitalne infekcije, a uskoro se mogu očekivati prijave na međunarodne natječaje. Prijavljena je dakle ukupna vrijednost na natječaja sredstva EU od 305 milijuna kuna. Jedan dio toga na sredstva Fonda solidarnosti, a ostalo prema planovima treba pokriti Nacionalni plan oporavka i otpornosti. To su izuzetno važne investicije. Dobitnike nagrada izabrali su između sebe sami djelatnici bolnice, a priznanje im znači jako puno, te im predstavlja veliki poticaj za budući rad. Ja sam samo jedan od više predloženih kandidata. Evo, zahvaljujući profesorici Šimudić i ravnateljstvu bolnice, gdje je prepoznala da su ljudi bit svega. Po meni, znači, aparat ništa znači ako nije u rukama dobrog čovjeka. Znači, mi radimo sa srcem za sve nas i tu smo da pomognemo ljudima. Znači, mi smo tu da ljudima pomognemo, nisu ljudi tu zbog nas, ne. I zahvaljujem se svima. Na poziv ravnateljice Šimundić u obilježavanju dana bolnice prisustvovao je posebni savjetnik za sport ministrice sporta i turizma, bivši proslavljeni vaterpolist Josip Pavić. Na poziv ravnateljice Šimundić danas smo pričali o poticanju i zašto je važno poticati izvrsnost. I jako smo fino detektirali da je to zbog toga što nam ta izvrsnost daje nekakvu nadu i optimizam nakon ovih čudnih vremena koje su došli, koji prolaze.
Ja sam zbog tog poticanja izvrsnosti i sam počeo trenirati, zbog toga što sam imao uzore u tadašnje vrijeme. Isto tako sam uvjeren da je nekakvi rezultati koje je moja generacija postigla su potakli mnoge druge djecu da počnu se baviti sportom, da počnu igrati vaterpolo. I isto tako sam uvjeren da će poticanje izvrsnosti koje je Klinička bolnica Sveti Duh radi promovirati nove vrhunske liječnike i zdravstvene djelatnike koji će biti svima, odnosno na ponos gradu Zagrebu. Grad Zagreb u budućnosti želi još više unaprijediti zdravstvene usluge najstarije hrvatske bolnice, a u vezi toga krenulo se sa planiranjem strateških projekata do 2027. godine. Pušač je prema definiciji Svjetske zdravstvene organizacije svatko tko popuši barem jednu cigaretu tjedno. Većina pušača počinje pušiti u adolescentskoj i ranoj odrasloj dobi. A koliko je pušenje zapravo štetno, pogledajte u sljedećim minutama. Pušenje je vrlo štetna aktivnost jer dolazi do oslobađanja tisuća kemikalija u tijelo, a rezultat je ne samo oštećenje pluća nego i drugih organa. Bez obzira na količinu popušenih cigareta i na dužinu pušenja, nakon prestanka pušenja u tijelu uvijek mogu nastati pozitivni pomaci, te stoga nikad nije kasno prestati pušiti. Duhan, odnosno duhanski proizvodi, odnosno cigareta, sastoji se od preko 7000 različitih kemijskih spojeva, kojih je 70 kancerogen. Duhanski dim ne samo nema organa niti organskog sustava kojim ne izaziva oštećenje. Najčešće dišni sustav, kardiovaskularni, endokrini, možda imamo, izaziva smetnje pažnje, koncentracije, što se tiče psiholoških momenata psihijatrije, pažnje, koncentracije, mišljenja, izaziva promjene u postraničnim dijelovima mozga i tako dalje. U Hrvatskoj svaka treća osoba puši, što nas po konzumaciji cigareta svrstava u sam svjetski vrh, a svaki drugi hrvatski pušač popuši prosječno 15 do 24 cigarete dnevno. Mi smo na zagrebačkim ulicama provjerili koliko građana puši i što misle koliko je to zapravo štetno. Puši. Što biste rekli, je li to štetno? Je, ali evo ja opet pušim. Pušim. I što biste rekli, je li zapravo to štetno? Naravno da jest, ali kako ostaviti, to je malo drugo pitanje. Ne pušim. Što biste rekli, zašto je pušenje štetno? Pa za zdravlje kao prvo. Pa i za okolicu, koja, zapravo za ljude koji su u društvu, a ne puše isto. Procjenjuje se da u Hrvatskoj od posljedica pušenja godišnje umre oko 14.000 ljudi, što znači da Hrvatska svake godine izgubi jedan grad veličine Makarske. Ljudi počinju pušiti već u adolescentskoj dobi, a kasnije sve teže prestati. Ovisnost o duhanu spada u teške ovisnosti. Ona spada u teške ovisnosti i ona se razvije vrlo, oni sa visokim ovisničkim potencijalom. Kod odraslih osoba već nakon nekoliko tjedana svakodnevnog pušenja se postane ovisnost. Kod adolescenata čak i manje, čak i ne mora biti svakodnevno pušenje da bi se razvila ovisnost. O čemu ovisi? Ovisi uspješnost prestanka, ovisi prvo o motivaciji, drugo ovisi o stupnju ovisnosti. Znači, ono kaže što si ranije počeo, teže se ostaviti, što se uzima veća količina, duže vremenski period itd. I treće, ovisi o podršci koja se dobiva tijekom odvikavanja od pušenja. Pasivno pušenje je nevoljno udisanje dima duhanskih proizvoda. Dim može dolaziti direktno iz pripaljene cigarete kao i dim koji pušač izdahne. A smeta li ljudima dim? Smeta li vama duhanski dim? Pa, otprilike da. Već moram se naviknuti ponekad, ali smeta mi. Da, svakako smeta, jel da, iritira dišni sustav, glava boli drugi dan, jel da. Tako da i osobno iskustvo nije na tragu nekakvog pozitivnog mišljenja o pušenju, da pače suprotno. No svi su složni, i pušači i nepušači, u jedno. Što biste rekli, je li pušenje štetno? Je, štetno. Pušite li vi? Da. Što biste rekli, je li pušenje štetno? Pa je, no normalno da je. Većina pušača je svjesna štete koju pušenje izaziva, no ipak nastavljaju s tom navikom. Dok s druge strane, prestanak pušenja može donijeti niz benefita, zato vrijedi barem probati prestati.
kvalitetna prehrana omogućit će nam da se lakše nosimo s izazovima ljeta. Koža će nam biti zdravija i otpornija, što nam može osigurati aktivno ljeto s puno boravka u prirodi i na zraku. Više o ljetnoj prehrani otkrila nam je Zrinka Šmuljić, magistra nutricionizma. Stiglo nam je ljeto, a s njim i vrućine. Ljeti je važno unositi puno tekućine kako organizam ne bi dehidrirao. Ponekad je potrebno piti puno više tekućine nego zimi, no ne valja pretjerivati. Najbolje ljetno piće je voda, a nisu na odmet ni nezaslađeni čajevi, te 100%-ni cijeđeni sokovi. Uz dovoljan unos tekućine važno je i zdravo se hraniti. Zdrava prehrana ljeti znači i sezonski, odnosno po izboru namirnica, prilagoditi se sezoni u kojoj se mi nalazimo. Naravno, zdravo se hraniti, odnosno birati nutritivno bogatu hranu je bitno tijekom cijelog perioda godine. Upravo bi te nekakve nutritivne, odnosno energijske potrebe organizma definitivno ovise o našim tome koliko se krećemo, koje smo dobi, kojeg smo spola, tako da o tome stalno moramo misliti, odnosno stalno to imati na umu. No međutim, po pitanju samog sezonske varijacije i ona hrana koja nam sada dolazi, a to je recimo hrana koja je više bogata vodom, pa recimo hrana koja je lakše probavljiva, češće se recimo jede, ne znam, češće bi se trebala jesti kao izvor proteina, recimo riba, piletina, voće i povrće koje je sada sezonski prisutno. Našem organizmu važan je unos nutrijenata koji su sada potrebni. Hranom ćemo unositi također određeni dio tekućine, no... Kroz konzumaciju takve hrane unijet ćemo upravo te nutrijente, odnosno vitamin A, vitamin E, koji su jako bitni za zdravlje kože, koji recimo će nama pomagati u vidu, odnosno štititi oči od nekakvih oštećenja uzrokovanih jakim sunčevim zračenjem. Ono što mi u našoj ambulanti primjećujemo da ljudi posegnut će za tim sezonskim namirnicama, ali recimo konkretno po pitanju voća, ono jabuka i banana su zlatni temelj. Naravno da u svemu treba biti umjeren. Ono što sam istaknula na početku, da mi moramo voditi računa da hrana koju konzumiramo, odnosno ukupna količina energije, bude u skladu s našim energijskim potrebama. Važno je s voćem ne pretjerivati. Dovoljan nam je unos ono što nam stane u šaku. Voće je dobar međuobrok. Važno je konzumirati sezonsko voće kao i povrće. Naravno, tu je sve prisutno povrće, koje je sad pogotovo, ono što sam isto tako istaknula, bogato vodom. Tu su nam tikvice, tu su nam krastavci, sve prisutne, znači salate, zelena salata, bazirati obroke na takvoj hrani. Znači, ne je nužno da moramo jesti isključivo samo salatu. Recimo, toj salati možemo dodati grilanu piletinu, grilanu nekakvu puretinu, pečenu na naglo, dodati malo cjelovitih žitarica ili mahunarki koje se vrlo lako skuhaju, pripreme, i evo imamo jedan zapravo kvalitetan obrok. Niti smo puno kuhali, niti smo puno grijali kuću, a kvalitetno smo pojeli. Za razliku od zimskog dugog kaloričnog kuhanja, ljetno pripremanje hrane može biti brzo i jednostavno. U obrok je dobro uključiti i žitarice. Žitarice bismo trebali uklopiti u svakoj sezoni u naš obrok, odnosno što češće konzumirati cjelovite žitarice, odnosno škrobno povrće, kao izvor ugljikohidrata. Ovo što smo već zapravo istaknuli, i mi uvijek kažemo da zapravo četvrtinu tanjura bi trebali činiti izvori ugljikohidrata. Dakle, nije potrebno isključiti ugljikohidrate iz svoje prehrane. Ugljikohidrati su nam jako bitni kao izvori energije, ali bitno je ograničiti tu količinu. Prednost dati, recimo, zobenoj kaši ili prosanim pahuljicama za doručak. U ručak uključiti grah, koji može biti kuhan, znači sastavni dio nekakvog rižota ili slanutak ili grašak, skuhati proso umjesto riže, skuhati bulgur kao jednu jako finu laganu žitaricu, umiješati u salatu i na taj način zadovoljiti te potrebe za ugljikohidratima. Glavna odrednica pravilne prehrane ljeti je konzumacija lagane hrane, čiji su glavni predstavnici voće i povrće. Upravo ljeti dolazi najviše do izražaja sva ljepota boja koju nudi priroda, zato je dobro iskoristiti sve dobrobiti ljeti. U sve to, u obroke je dobro uvesti i više ribe nego zimi. Trebalo bi jesti
više puta u danu. Mi to obično kažemo kroz rasporediti unos hrane kroz tri glavna obroka i dva do tri među obroka. Kao među obroke smo već sugerirali da to bude voće. Gledajte, neće se ništa dogoditi ako čovjek sad pojede recimo jedan sladoled, ali ne treba opet pojesti pola kutije sladoleda, tako da kao nekakva sad ljetna poslastica u redu. Znači može biti dio pravilne prehrane ljeti. Što se tiče izbora, ono što mi isto tako često sugeriramo pacijentima, dan započeti obavezno sa doručkom. Važni su među obroci koji se mogu sastojati od žitarica ili voća. Uz sve to važno je jesti barem 3 sata prije spavanja kako bi se hrana na vrijeme probavila. Uz sve savjete o zdravoj prehrani potrebni su vam još samo ručnik, more i plaža i odmor službeno može započeti. Zahvaljujući najnovijem projektu Udruge OSI u Kutini će do svibnja 2023. godine biti osigurana usluga fizioterapeuta, radnog terapeuta, ali i psihologa, te drugih stručnih suradnika koji će, između ostalog, održati niz edukacija za nastavni kadar s područja grada. Više o projektu otkrile su nam predsjednica udruge i voditeljica projekta. Dobar vam dan i dobro mi došle. Danas ćemo kratko popričati o jednom vrlo bitnom projektu za udrugu osoba s invaliditetom Kutina. Pa evo, možemo započeti. O kojem je točno projektu riječ? Riječ je o projektu individualnim tretmanima do zajedničke koristi, osnaživanje potrebitih u doba krize. Projekt je odobren od Europskog socijalnog fonda, a financiran je od Vlade Republike Hrvatske iz državnog proračuna i Europskog socijalnog fonda i također nam ga nadzire Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva. Kad govorimo o samom projektu, tko je sve u njega uključen? Uključen je znači fizioterapeut, logoped, radni terapeut, psiholog i voditelj projekta i putem znači odobrenog projekta održat ćemo radionice za učitelje i nastavnike u osnovnoj školi i radionice za učenike o zdravlju i zaštiti usred COVID pandemije i potresa i kriznih situacija. Čuli smo puno je dionika u samom projektu, pa kako ste se odlučili za sve te stručne ljude da budu dio baš vašeg projekta? Da, imamo zaposlenih, a imamo i preko ugovora o dijelu vanjskih stručnih suradnika, ih mi zovemo. Kako smo se odlučili? Kad je bio raspisan natječaj, pročitali smo koji su prioriteti i tu smo se našli jer sve te potrebe mi imamo. Za individualnim tretmanima, odnosno da skratim, za pružanje usluge rane intervencije, za pružanje usluga poludnevnog boravka, za edukacije nastavnog kadra i učenika i naravno druge organizacije civilnog društva na području na kojem udruga OSI djeluje. Projektom je Kutina i okolica zapravo dobila fizioterapeuta koji je bio prijeko potreban, pa evo možete li nam reći kako on sad radi, djeluje i ima li puno ljudi koji mu dolaze? On normalno radi, neki su ga jedva čekali, a neki su se naravno naknadno uključili. Mogu ovom prilikom reći da još ima par mjesta, pa ako neko ima potrebu nek se prijavi. S obzirom da smo prije preko jednog drugog europskog projekta nabavili svu tu skupu opremu, bilo bi dobro da ju sad stvarno pravo iskoristimo. Bez obzira da li se radi o logopedu, fizioterapeutu, radnom terapeutu, oni su stvarno full opremljeni i nek pružaju te individualne tretmane, jer mi smo praktički tu na ovom našem području djelovanja jedini koji radimo tako nešto, te pružamo izvan institucionalne socijalne usluge. I imamo licencu za to, dakle naše nadležno ministarstvo nam je odobrilo da se s tim bavimo. Kada pričamo gdje ljudi mogu doći, pa evo možete li im reći gdje se nalaze sve te zapravo aktivnosti, to jest fizioterapeut, radni terapeut, u kojem točno prostoru? Svi oni, fizioterapeut, radni terapeut, logoped, pa i psiholog se mora nazvati na svoj mobitel, svi rade u Crkvenoj 6, u Centru za habilitaciju i rehabilitaciju djece s teškoćama pod nazivom Mala sirena. Definitivno pružili su vam i prostor i ugostili vas, pa je sigurno to vama tada bilo drago. A kada govorimo o radionicama, spomenuli ste radionice, edukacije,
Već ste bili u nekim školama, održali već neke radionice, ali o kakvim je točno radionicama riječ? Znači, riječ je o radionicama, o načinu ponašanja s djecom s teškoćama u razvoju, o COVID pandemiji i potresu i ponašanju uslijed kriznih situacija. Znači, tu je riječ gdje mi obrazovni kadar upućujemo na koji način da se ponašaju, kako integrirati tu djecu i kako komunicirati sa djecom i olakšati, znači, jednim i drugima tu komunikaciju. Još se moraju održati edukacije sa učenicima, pružamo psihološke tretmane i održana je psihološka radionica za jačanje kapaciteta organizacija civilnog društva i širu javnost o stresu, simptomima stresa, ponašanju uslijed kriznih situacija, kako riješiti stres i na koji način se suočavati s njime. Kako svi korisnici reagiraju na vaše usluge koje im pružate putem projekta? Kakve su povratne informacije? Pa oni su navikli da to udruga radi već od 2006. godine sa manjim ili većim prekidima. Moram napomenuti da je grad Kutina većinom daje plaću za logopeda, a ove druge mi imamo preko projekta. Zato što su te potrebe za logopedom velike i taj jedan i ne može to sve savladati. Dakle, potrebni smo, ljudi vape za tim uslugama i evo imaju sad priliku pa ne koriste. Evo, hvala vam na ovom kratkom razgovoru. Nadam se da će i budući projekti biti ovako dobri i sa puno korisnika. Želim vam puno sreće u daljnjem radu i još jednom hvala. Hvala. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve u ovoj tjednoj emisiji Ključ zdravlja. Pratite nas idući tjedan u istom terminu, a do tad srdačan pozdrav.